Znači, nalazimo se na Venecijanskom bijenalu, hrvatski paviljon, ako se uopće može zvati hrvatskim paviljonom. I ovdje, znači, kao stari venecijanac najavljujem da ću, kao i sada što branim čast Venecijanske republike i kao što smo mi Sinjani, stari venecijanci, branili 1715. godine Serenissimo, najavljujem da ću i dalje, znači od rujna, krenuti vježbe ne bi li bio na braniku njenom, a to znači u nekoj doglednoj budućnosti trčati u čast njene obrane 1715. u Sinju.